Poštovani gledatelji, dobrodošli u Pregled tjedna. Evo što smo za vas izdvojili u današnjoj emisiji. Proslavljena je 32. godišnjica od osnutka 101. Bosansko-brodske brigade. Ministrica poljoprivrede Marija Vučković sastala se s poljoprivrednicima. Donesen je novi zakon o upravljanju i održavanju zgrada. Prigodnim programom svečano je obilježena 32. godišnjica osnutka 101. Bosansko-brodske brigade Hrvatskog vijeća obrane. Ta je legendarna postrojba dala neprocjenjiv doprinos u Domovinskom ratu. Njezini pripadnici sudjelovali su u borbama na ratištima diljem Bosne i Hercegovine, ali i Hrvatske. Od gotovo 5000 pripadnika brigade poginulo ih je 426, a ranjeno 1417. Na svečanosti su dodijeljena i odlikovanja za ratne zasluge. Došao sam kao izaslanik predsjednika Republike Hrvatske i vrhovnog zapovjednika Oružanih snaga Republike Hrvatske gospodina Zorana Milanovića da bi uručio odličje Red Nikole Šubića Zrinskim kojim je predsjednik Republike odlikovao 101. Bosansko-brodsku brigadu za njezin doprinos i za sve žrtve koje je imala tijekom rata u obrani hrvatskog naroda i hrvatskih prostora u Bosni i Hercegovini. Kolika je ta uloga po vašem mišljenju bila? Jako velika. To se vidi i po žrtvi koji su podnijeli. Prošlotjednim dogovorom vlade i sindikata kojim su usuglašene izmjene i dopune temeljno kolektivnog ugovora u javnim službama kao i za državne službenike i namještenike zaokružen je proces reforme plaća u državnom i javnom sektoru. Time je osigurano najveće povećanje plaća u povijesti za zaposlene u državnoj i javnim službama, istaknuo je predsjednik vlade Andrej Plenković iza nedavnog boravka u Slavonskom Brodu. Evo što je još rekao o ostalim uspješno realiziranim projektima. Ovo što smo napravili prošloga tjedna sa novim uredbama, sa koeficijentima za ljude koji rade u javnoj i državnoj službi, to se nikada nije dogodilo u 35 godina hrvatske demokracije. Ako prosječno ljudima sa srednjom stručnom spremom, višom ili visokom, s ožujka prošle godine na ožujak ove 24. prosječno plaća neto naraste 32%, onda je to povećanje, mislim na koeficijent, onda to je povećanje bez ikakvog presedana. Zastupnici u Županijskoj skupštini jučer su na sjednici izglasali izmjene i dopune proračuna Brodsko-posavske županije za ovu godinu. Krajem prošle godine svi projekti privedeni su kraju, nakon čega je ustanovljeno financijsko stanje, obračunati svi iznosi kako bi se napravio reprogram svih kredita. Takvom reprogramu pristupilo se i zbog činjenice kako upravljanje bolnicama prelazi u nadležnost države. Do promjena je došlo unutar upravnog odjela za zdravstvo, što možete vidjeti u priloženim materijalima, gdje povećavamo izdatke za financijsku otplatu zajmova za 1.336.000. Ovaj iznos se odnosi na reprogram, odnosno povrat neutrošenih namjenskih kredita, po kreditima za energetsku obnovu svih naših zdravstvenih ustanova. Ministarstvo poljoprivrede može ispuniti većinu zahtjeva seljaka, kazala je ministrica Marija Vučković, nakon sastanka s poljoprivrednicima koji su prosvjedovali u veljači. Država je pronašla dodatna sredstva za investicijske potpore, no isto tako, kaže ministrica, situacija u pojedinim sektorima poput ratarstva zahtjeva puno više. Što se tiče isplate poticaja, rokove će, kaže, država ispoštovati. Već u ožujku bit će isplaćene potpore za osjetljive sektore te preostali dio za mlade poljoprivrednike. No, jesu li poljoprivrednici zadovoljni zaključcima s toga sastanka i hoće li biti novih prosvjeda? Ono što mogu reći je da ćemo nastaviti pregovarati s komisijom kako bismo iznašli dodatna sredstva za olakšavanje gubitaka zbog naglog pada tržišne cijene u sektoru ratarstva. Zakon o upravljanju i održavanju zgrada koji bi trebao olakšati energetsku obnovu zgrada i ugradnju dizala predstavljen je u Ministarstvu prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine povodom ulaska prijedloga u javno savjetovanje. Cilj novoga zakona je otkloniti postojeću zakonsku prazninu i omogućiti kvalitetno upravljanje i održavanje zgrada.
Primjerice, postupci energetske obnove ugradnje dizala trebali bi se lakše provoditi. I za pozdraviti je donošenje novog zakona, jer će on sigurno donijeti nešto bolje nego li što je to sada, jer je i zamišljeno da ovaj zakon u upravljanju i održavanju bude lakši i lakšoj zamjeni, odnosno popravljanju onoga što bi se eventualno ispustilo, a ne bi se moralo zadirati u zakon o vlasništvu. Povodom Međunarodnog dana žena, već po dugogodišnjoj tradiciji, prometni su policajci Policijske uprave Brodsko-posavske na cestama zaustavljali žene vozačice te ih darivali cvijećem. Ovakve su akcije najbolji primjer kako prometni policajci nisu oni koji samo kažnjavaju i provode represiju, nego naprotiv služe građanima u njihovoj sigurnosti. Ja ću odmah prvo iskoristiti priliku da čestitam svim ženama njihov dan žena na današnji dan 8. ožujka. Naravno, Policijska uprava Brodsko-posavska nekih 20 godina poštuje dan žena i svake godine se uključuje u provođenje akcije na način da se na prigodnom mjestu, ove godine ćemo biti u ulici Petra Krešimira 4. probat ćemo pronaći žene vozače za osobnim automobilima i njima uručiti prigodne poklone. Za ovu priliku smo pripremili svakoj ženi koju zaustavimo jednu ružu, a imamo još neke poklone iznenađenja. Popularni glazbenici, deseci tisuća posjetitelja, različite tematske glazbene večeri. Sve to obilježava Novogradiško glazbeno ljeto koje će i ove godine zasjati u punome sjaju. U besplatnim koncertima, ali i ostalim brojnim festivalskim sadržajima, Novogradišćani i njihovi gosti moći će uživati od 15. do 18. kolovoza. Nije to samo glazbena, nego sada već i kulturna i gospodarska manifestacija koja osim dobre glazbe nudi i razne druge sadržaje i bogatu gastro ponudu. Prva večer četvrtkom, ove godine je to 15. kolovoz, eto, na Veliku Gospu se baš tako poklopilo. Rock večer, gdje će uz naše domaće glazbene rock sastave, evo, poput naših rockera koji su isto tako Novogradišćani i dugo na sceni, nastupiti grupa Valentino, nakon toga Vatra i evo Urban. Urban je na kraju zvijezda večeri. Industrijsko-obrtnička škola u Slavonskom Brodu bila je domaćinom međužupanijskog natjecanja iz automehatronike. Tradicija domaćinstva ove brodske srednje škole traje već godinama. Pohvale domaćinima za uvjete i organizaciju natjecanja stižu sa svih strana. A kako je sve izgledalo, najbolje znaju oni koji su i sami sudjelovali. 8 je škola, 8 je učenika, 8 mentora, dakle iz 5 županija od Sisačko-moslavačke do Vukovarsko-srijemske županije. Imamo mi svog predstavnika, naravno, to je jedan učenik, imamo i mentora. U principu su naši uvijek dobro prolazili. Već prva tri mjesta su bili, ne moramo biti prvi, ali neka budu jeli, u vrhu i da bitno da odemo na državno natjecanje vojnih kreša, jer treba reći da smo prošle godine imali prvaka međužupanijskog i državnog prvaka Bonu Bogdanovića, na kojeg smo ponosni. Sad vidjet ćemo kako će biti ove godine. Bliži se završetak natjecanja u drugoj Hrvatskoj ligi Istok, u kojoj je poznat prvak, a to su košarkaši Đakova koji će u kvalifikacije za prvu ligu. U odgođenoj utakmici iz 18. kola, košarkaši Garduna u Garčinu u derbiju donjega dijela ljestvice poraženi su s 92-66 od Požege. Prije međusobne utakmice razlike između ovih klubova bila su 2 boda, odnosno samo jedna pobjeda. Naime, Požežani su imali 3 pobjede, a Zeleni iz Garčina za koje nastupa juniori i kadeti Marson je 2. Stoga se očekivala neizvjesna utakmica koja je bila samo u prvome poluvremenu, dok je u nastavku dominirala gostujuća ekipa. Kad uzmemo tablicu da je Požega ispred nas jedno mjesto, a da su Vinkovci u samom vrhu, onda gledate danas šta nam se desilo. Energetski kontakt igra, dok smo u bonusu, jednostavno obrana nije postojala. Oni jesu malo atipična ekipa, 5 niskih igrača, svi šutiraju, igraju dosta brzo košarku za drugu ligu i za broj godina većine igrača. Mi nismo imali danas jednostavno dovoljnu energiju, volje, htjenje, da budem iskren, koncentracije, da se njima suprotstavimo.
Požežani su pobijedili Svačića. Pogodak odluke postigli su u 9. minuti u kojoj domaća obrana nije dobro ispucala loptu. Ona je došla do Ivana Antunovića, a igrač njegove kvalitete precizno je pogodio pokraj nemoćnog vratara Memovića za 0-1. Nakon toga domaći nisu imali niti jednu pravu prigodu za poravnanjem, te su 3 boda zasluženo otišla u Požegu. Prvo bi čestito Slavoniji na zasluženoj pobjedi, više nego zasluženoj pobjedi, jer smo prvo povrijeme stvarno preživjeli ono da ne gubiš 3-4-0. Povremeno malo reset, neki malo izmjena, Martić unutra, malo Rošade, međutim nisam mi to ništa danas dobro odigrali. Neshvatljivo mi je da ekipa prije 7 dana odigra strašno dobru utakmicu, prvenstveno borbenu, a danas tako mlako, tako neagresivno protiv dobrog protivnika, ti ne možeš igrati tako mekano. Hvala što ste bili s nama i ugodan vam nastavak dana uz Slavonsko-brodsku televiziju.